Ja mogu reći svog iskustva, 18 godina radim u školi i još k tome sam struke, profesor tjelesne zdravstvene kulture. Znači, sa iščekivanjem smo sve ove godine čekali i nadali se da će se dogoditi ovaj dan i ne da smo presretni, nego i svi su učitelji oduševljeni, uzbuđeni što smo ovako jedan prekrasan objekt dobili. Ne moram ni naglašavati koliko će to biti vrijedno za djecu, za školu, za razvoj sporta u gradu. Svaki sportski objekt je dobro došao. Tolike upite već imamo od klubova koji bi željeli koristiti naravno našu dvoranu poslije škole. Tako da ništa bolje se nije moglo dogoditi.